Dobar dan svima. Ja sam Mira Halapa, predsjednica udruge Hrvatska žena Zagreb, ogranak prvi Sesvete. Dugogodišnja sam predsjednica. Mi nismo stranački opredijeljeni, ali smo domoljubno orijentirani. Ja govorim u ime svih udruga proisteklih iz Domovinskog rata i Sesveta. Već godinama održavamo ovaj spomenik. Sudjelovali smo od prvoga dana 97. godine u izgradnji, u inicijativi, prikupljanju sredstava do dan danas. Ako mi ne maknemo vijenac, neće ga niko maknuti. Skupljamo također sve udruge na Cvjetnu nedjelju da se pomolimo za sve koji su poginuli, koji se nisu vratili sa svoga križnog puta za Hrvatsku. Tako da podupiremo ovu inicijativu da se to zove Park hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata ili sesvetskih, već kako bi to. Jer kad, kao što je Tomislav rekao, kad nekog zovemo, a nije iz Sesveta, onda moramo napisati Bistrička BB na raskrižju sa Zagrebačkom i tako. Okay. Da. Znači vi bi htjeli da cijeli park bude da se cijelina se spomni. Tako da. Je. To bi mi, to, da se to zaokruži i molili bi po tisućiti put čistoću i sve koji kose travu da bace te vijence suhe. Jer ne znam koja je njima isprika, oni nikada nisu bacili vijenac ili bilo šta sa spomenika.